Naša škola je stara 7 godina. Pa možda 60 godina. Ja sam Marija, ali po meni škola nije dobila ime. Naša škola je dobila ime po magiji Julije Zagorke. Zagorka je jedna teta koja je bila pisala puno knjige. Tako da smo 1964. godine prvi razred krenuli ovdje u novu školu koja se tada službeno zvala 4. osnovna škola, kasnije promijenila ime u školu 8. maj i poslije toga u Marija Jurić Zagorka. Bila su 4 razreda, A, B, C i D, s tim što je D razred bio boravak. Zagorka, uđi, moji tebe čekaju. Prvi razred sam krenula 1966. godine. To je bilo jako davno, kak bi se ja sad baš svega sjećala, ali dobro, recimo, pionira definitivno zakletve. Ovo je moje nalif pero koje sam ja dobila kao uspomenu zato što sam svih 8 razreda prošla sa odličnim uspjehom. Hej, da su mene roditelji školovali, ja bih imala ovakvo nalif pero. Poznali smo se, jel ja sam ja pao 7. razred pa sam došao u Marijani razred. I evo, to je tako krenulo sa nekakvim sitnim upadicama, šijenjem olovke pod satom, pa ju pogledam, pa ju potapšam po ramenu, pa dođem do svojeg mjesta. Pa si izgubio profesora Bikića. I dok to, jeli, nije već jednom satu bilo jedno 6, 7, 8 puta, onda je profesor već postavio pitanje, dobro, Malija, kam ti stalno hodaš to, kakvo šiljenje je to? A onda sam morao priznat zakaj, ne. Volim te. Spustila se duga noć i ja ti šaljem poljubac svoj. Nek poljubac stigne tamo gdje ne mogu ja i tiho ti šapne, mislim na tebe, laku noć. Lijepo sanje, budi dobra i čuvaj se, voli te tvoj Renato. Ah, ta ljubav, ta pisma, koliko ih samo ima. Vi ste moj moderni Siniša i Nera. Malo ću vas danas prozvati, da vidjeli smo svi. Marica Augusta ovdje, Davorin Bogović, prisutan, Ivan Forjan, ovdje, Josipa Gabut, ovdje, Marijana Kore, ovdje, Renato Gabut, ovdje, Jarmila Hanuška, ovdje, Mirela Rizvić, ovdje, Zagorka, Zagorka, Zagorka. Uprostite što kasnim, ali prosjeca dužija. Inače si ti uvijek ispred svoga vremena. Ja sam Zagorkin džak. Ja sam ona studentesa de la Zagorka. Mislim Zagorkako džak. I ja sam bio Zagorkin džak. I tako sam malo pomalo sa zamjenom počela, jel? Predavala sam hrvatski jezik, normalno. I poslije toga je, eto tako, počeo moj radni vijek ovdje. I od 68. evo do prije 6 godina. 16 godina sam bila ravnateljica škole. Meni je bilo teže raditi kao ravnateljica, jer ja sam uvijek voljela rad u razredu. Nikad mi nije bilo teško. Kad se nešto voli, onda to zaista se radi s ljubavlju. Tišina u hodniku, ono, svi pišu nešto pod kraj polugodišta ili kraja godine, najedanput kroz hodnik neko trči, ide vjerojatno na WC i pjeva Lašate mi kantare. Znači, pustite me pjevati. Uvijek sam bilo nestaša, mama. I bil sam pionir i dan danas sam pionir, jer nikad nisam bilo ni... Nikad nisam ni postao.
član omladine, socijalističke omladine, zbog toga kad smo napucali nekakvu loptu i razbili staklo. I čak postoji ona jedna anegdota, istinita, gdje me sa girtlom, s onim kad se na kupači ogrtač obmota, s time jedan put zavezala za stolac, da budem konačno miran malo. Moja obitelj i ova škola, to mogu reći da mi je bilo nešto najvrijednije i najljepše u životu. Da cijene svojeg učitelja, da ih nikad ne zaboravi. Mene jako često zovu. Čak i oni iz nižih razdavaca imala s njima ručkove. Da ih nikad ne zaboravi. Ni ja nisam nikad zaboravila moju učiteljicu. I opet bi bila učitelj, opet, da se rodi. Je suis de Leva Zagorka. Ja sam Zagorkin studijak. Ja Zagorkin učenj. Je, pa jesam. Ja sam bila Zagorkina učiteljica. Evo nas u osnovnoj školi Marije Jurić Zagorke, s nama je ni manje ni više nego upravo Zagorka. Evo, gospođo Zagorka, kakav je osjećaj biti u školi koja nosi naziv upravo po vama? Predivno i polaskano, pogotovo zato što je ovo jedina škola koja nosi takvo ime. Bili ste na prosvjedu za zaštitu ženskih prava. Jesu li žene danas obespravljene ili imaju jednaka prava kao i svi drugi? Danas su puno bolja prava žena nego u moje vrijeme. Zašto to mislite? Zato što sam ja potaknula prosvjede i pomogla tome. Naravno, evo, bila je to naša Zagorka, vraćamo se vama u studiju. Došla sam na školu 71. u siječnju, na drugo polugodište. Predavala sam domaćinstvo i prirodu i evo sad je 43 godine od kad sam radila na ovoj školi stalno. Neku noć sam sanjala kako su mi svi učenici pobjegli na izletu i kako sam ih svuda tražila, jer sam se u toj panici probudila. Stalno mislim na školu, ne mogu još zamisliti da se neću vratiti, ali lijepo mi je u mirovini, uživam. I tih nas 20 još se uvijek nekako držimo. Bili smo tu u školi kad je bilo 40 godina škole, okupili smo se i sad ćemo opet doći za 50 godišnjicu. E, za nije to ona nova spisa? Nije to Zagorka? Ana, tak mi iz Medrese Zagorka. Ja sam bio Zagorkin đak. I mi smo bili Zagorkini đaci. I ja sam bila Zagorkina učiteljica. Znam i Grič i to područje o kojem je ona pisala, Manduševac, Zvjezdišće na kojem su spaljivali vještice. Jednostavno se mogu furati totalno tu knjigu i zato mi je izuzetno zanimljivo. Eto, ona mi je najdraži naš književnik. Dobar dan. Dobar dan. Imate Zagorku? Imam. Ovo je Zagorko Ljubac. Ma nije, profesorica me natjerala čitam. Evo. Danas djeca baš ne čitaju Zagorku, ali zato čitaju mame, bake, starija, braća, sestre, tako da ipak se čitaju Zagorkine knjige u knjižnici Marije Jurić Zagorke. Što mi možeš preporučiti za ljubavne jane? Pa prvo bi trebala popiti jednu crnu kapsulu, onda nakon 24 sata bi trebala popiti svako pola sata po jednu žlicu jušnu ovog čaja. Onda bi se trebala namazati malo vještičjom masti. I onda za punog mjeseca možda bude nešto. Ich bin die Schülerin aus Zagorka. I am Zagorka's pupil. I ja sam bila Zagorkin đak. Ja sam Zagorkina knjižničarka. Zagorka, dojdite na domaću zagorsku juhu s gljivama. Joj, za mene nikad nije bila kuhača, samo pero. Vražja ženska. Od 2007. godine na mjestu ravnatelja naše škole. Škola danas broji oko 805 učenika u 35 razrednih odjeljenja i imamo oko 90 zaposlenih djelatnika škole. Ah, kako sam ponosna. Evo, drago nam je i ovo je jedina škola u Hrvatskoj koja nosi tvoje ime. Na mjestu učitelja sam završio sa nastavom i otišao doma.
a na mjestu ravnatelja sam ravnatelj gotovo 24 sata. Na kraju da nisam volio ovaj posao, ne bi bio niti učitelj, sigurno. Naši plivači plivačkog kluba osvojili su dva svjetska rekorda u plivanju. Seniori su osvojili preko 500 seniorskih medalja, a državnih rekorda, evo, imamo apsolutni rekord 4x50 mešovito. Na čelu plivačkog kluba sam od prvog dana i ja sam ga osnovao. Zapravo je to znači bilo kad je bio još ravnatelj Blaž Januš. Ja sam Zagorkin trener plivanja. Da, ja sam bila Zagorkina ravnateljica. Mi smo Zagorkini đaci. Ja sam Zagorkin ravnatelj. Ja mislim da je ovdje sve apsolutno savršeno. Zagorka! Zagorka, s tom Zagorkom uvijek problemi. Odeći.